U prošloj emisiji razgovarali smo s Ivanom Pulićem. Gost današnje emisije je, kao što smo i najavili, Nikola Belohradski. Njegov otac Dražen višestruki je prvak Hrvatske na brdu i krugu, te trostruki prvak CEZA. Priča je to o još jednoj ljubavi i obsesiji s koljena na koljeno. Nikola u svojoj kratkoj karijeri ima 5 naslova prvaka Hrvatske i zlatnu kacigu Haksa u kartingu. Nastupao je i na međunarodnim utrkama kartinga s vrlo dobrim rezultatima. Ove sezone je došlo vrijeme za veće stvari i odluka je pala na austrijski Suzuki Cup. To je austrijski Suzuki Cup koji se vozi u Austriji i Mađarskoj na poznatim europskim stazama poput Red Bull Ringa, Hungaroringa itd. Lijep je osjećaj biti prvak, pogotovo prvu godinu, prvu sezonu nakon što sam prešao iz kartinga u autosport. Vrlo brzo sam se priviknuo na sve to, dosta su velike razlike između držanja automobila, kartinga itd. Ali su opet neki osjećaji ostali iz kartinga što se tiče prelaženja gužve i toga, tako da sam se vrlo brzo snašao i bio je dobar rezultat. Sezona je počela u svibnju, pobjede su se nizale. Belohradski je slavio na 5 od 10 utrka. Bilo je to i više nego dovoljno da u debitanskoj sezoni na opće oduševljenje osvoji titulu prvaka i poput svog oca upiše se u povijest. Iskreno nisam se nadao baš da ću osvojiti kup, mislio sam da ću barem na jednoj utrci biti na postolju, ali iznenadio sam sebe i svoju momčad. Moji životni prioriteti su završiti školovanje i nastaviti obiteljski posao, a tek onda paralelno uz to automobilizam i nastaviti karijeru kao uzlazno i putanje. Prva sezona je gotova, no planovi za iduću već se znaju. Nešto planiramo u 2013. godini, neki Bohemi Clio Cup, ali to je sve još uvijek samo želja, trebamo to realizirati i naći sponzore za to. Naš prijateljski odnos je vrlo dobar, na stazi je to, su druga pravila, nema tu popuštanja, svi smo jednaki, svi se borimo za prvo mjesto, to se zna. Prije svega bih se htio zahvaliti ocu, obitelji i svima koji su me podržavali tijekom cijele sezone i vjerovali u mene da mogu uspjeti, te posebno sponzorima Suzuki Hrvatskoj za podršku financijsku i moralnu tijekom sezone. Hvala.